Znao bih da je Sveta Nedelja bila jedan od možda pionira od gradova koji su ukinuli prirez, tako da praktički se može i kroz primjer jednog takvog grada vidjeti kako se i bez prireza može funkcionirati. No treba naravno naglasiti neke stvari koje su činjenice. Činjenica je da naša država upravlja praktički sa 80% financija, drugim riječima mi smo strogo centralizirana država. I tu se država na koncu neće ničega posebno odreći, ili bolje rečeno neće se odreći ničega. Tako da ovo nije ništa drugo nego jedno praktički zamagljivanje pravih stvari, a prava stvar i pravi problem je bio taj, to jest pojavit će se u povećanju trošarina. Praktički opet će troškovi života se tu povećati, a na koncu ako će se ići u ovakvu, nazovimo to reformu, jer ovo reforma nije, znači to vam je u rangu kao da ja danas dođem doma i kažem da praktički danas samo neću kupiti litru mlijeka i uštedili smo na tome par eura, to nije reforma. Reforma je kada imate jedan konkretan plan i konkretne korake kroz period od 4 do 10 godina kojega bi se trebali pridržavati. To je prava reforma. Ovo nije ništa drugo nego zamagljivanje stvari, a na koncu čeka nas još jedno jako, jako skupo ljeto. Mi ćemo se u Svetoj Nedelji, a vjerujem i u drugim gradovima kojima je fokus na vlasti, znati prilagoditi bilo kakvim promjenama, no bojim se da to neće biti slučaj u svim gradovima i općinama diljem Hrvatske.